Proktologija je posebno osjetljiva problematika kod žena. Najveći problem nije samo što je osjetljiva, već i što je strašno česta. Zbog same prirode ženskog tijela i činjenice da ono često prolazi kroz trudnoću, porod i babinje, ono čini žene osjetljivijima na tu bolest. Zapravo svaka hemoroidalna bolest nastaje kao mješavina, znači, nasljednih faktora i stečenih. Nasljedni su uvijek određena sklonost slabljenju elasticiteta našeg veziva. Kako starimo, to se svima nama događa. Međutim, žene imaju taj jedan jaki stečeni faktor, one koje prolaze kroz trudnoću i porod, a to je strašno povećanje intraabdominalnog tlaka, odnosno tlaka u trbuhu koji čini otpor prolasku krvi nazad iz hemoroida u vensku cirkulaciju i dovodi, znači, do nakupljanja krvi, povećanja hemoroida i hemoroidalne bolesti. Nezgodno je što su toliko često zastupljene, odnosno zahvaćene hemoroidalnom bolešću, a vrlo im je teško obratiti se za savjet. Koliko god pričali o ravnopravnosti spolova, činjenica je da je u kirurgiji i dalje prevladava muški kadar, a pogotovo u abdominalnoj kirurgiji, a pogotovo u proktologiji. I iz nekog razloga ženama je neugodno. Ja sam primijetila, svojedobno sam imala jednu pro bono stranicu gdje su mi se žene mogle obratiti za savjet koliko je to moguće bez konkretnog kliničkog pregleda. I recimo 95% svih poruka koje sam dobila bilo je između pola 12 navečer i 2 ujutro. Jer je ženama neugodno, jer čekaju da svi zaspu, da sve obave za sutra, jer nemaju tijekom dana vremena, niti snage, niti volje razmišljati o onom što ih zapravo kronično kopka. Treća stvar koja je specifična u toj proktologiji kod žena je činjenica da je kompletan dijagnostički, terapijski pa i prognostički pristup različit. Primjerice, stupanj hemoroida kod žena nakon poroda, kojeg bismo inače proglasili automatskom indikacijom za operaciju, ovdje je reverzibilan. Znači, jedina moguća situacija u kojoj se 4. stupanj hemoroida može vratiti jest ukoliko pričamo o ženi koja je nedavno rodila. Primjerice, da to nađemo kod muškarca, znali bismo da je znanstveno nemoguće da se taj stupanj vrati na nekakve niže stupnjeve i morali bi odmah postaviti indikaciju za operaciju. Kod trudnica i rodilja je to bitno drugačije. Bitno je drugačiji konzervativni pristup, obzirom tijekom trudnoće i dojenja one ne mogu uzimati određene pripravke koje je inače moguće davati pacijentima van takvih stanja. Tako da sve to skupa čini tu proktologiju za žene jednim svijetom za sebe. Ono što sam ja primijetila je da se spontano počelo događati da me sve više žena moli da nađemo nekakav termin zajednički slobodni za pregled. Isprva se to događalo iz različitih razloga. Postoje žene čija vjeroispovijest čini prepreku za nekakav drugačiji pristup, a postoje i one kojima jednostavno nije ugodno sa muškim kolegom. I evo, odlučili smo se onda pogotovo aktivirati u tom nekakvom ženskom svijetu i pružiti maksimalnu podršku našim trudnicama, rodiljama, ali i kasnije ženama tijekom života, jer činjenica je da ukoliko se ništa ne poduzme po tom pitanju, žene i 20 i 30 godina nakon svog poroda i rođenja svoje djece nose tu boljku koja jasno vremenom postaje samo veća i veća.